Radio Televizija Herceg Bosne, program radija. Dnevnik. Poštovani slušatelji Radija Herceg Bosne, uz ispriku jedino vama u našim informativno-političkim programima do daljnjega, odnosno do konačnoga rješenja našega statusa, nećemo emitirati informacije o radu izvršne i zakonodavne vlasti. Vlada i Skupština Hercegovačko-neretvanske i Zapadno-hercegovačke županije, potom izvršne i zakonodavne vlasti grada Mostara, gradskog vijeća i uprave, kao niti priopćenja političkih stranaka u ove dvije županije, bez obzira na to radi li se o strankama u vlasti ili oporbi. Potezi aktualne vlade i Skupštine Hercegovačko-neretvanske županije još su jedna politička farsa, kupovanje socijalnog mira, očuvanje privida vlasti i funkcioniranja koalicije na staklenim nogama i povrh svega obmana o tomu da hrvatski dio te vlasti zastupa hrvatske interese, a u biti zastupa samo uske stranačke interese pojedinaca i kvazipolitičkih elita. Bez straha i okolišanja nastavljamo svoju borbu do rješavanja svih statusno-financijskih problema. Ako aktualna vlast žurno ne napravi neki konkretni potez u smislu rješenja naših problema, ova tri medija bit će prinuđena organizirati javne prosvjede na koje ćemo pozvati i vas, poštovani slušatelji, koji ste nam proteklih dana davali bezrezervnu potporu. Mi vjerujemo u naše sposobnosti jer naša je borba pravedna i istinska, a naša načela i vjera su trajni. Idemo do kraja bez zadrške. Slijedi otvoreno pismo hrvatskoj političkoj javnosti. Poštovani, sve važne odluke kao što su pitanja političke ravnopravnosti, potom ravnopravnosti jezika i medijskih sloboda, prije svega školstvo i medije na hrvatskom jeziku, ne mogu se prepustiti pojedincima niti političkim strankama. Narod mora kazati što su temeljne naznake hrvatskog nacionalnog identiteta u ovoj višenacionalnoj državi. Politički predstavnici na svim razinama vlasti u Bosni i Hercegovini moraju poštivati zasade europske moralne etike i političke kulture zapadne civilizacije i pokazati odgovornost naspram naroda kojeg zastupaju. Da ga nisu zastupali, govori ovakav položaj Hrvata. Žalosno je da takav sluganski stav predstavnika hrvatskog naroda odlično razumiju i predstavnici međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini, pa će nizozemski veleposlanik u našoj zemlji Karel Voskouler izjaviti kako Hrvati nemaju što tražiti jer su preslabi. Sa zakašnjenjem reagiraju hrvatski dužnosnici jer su odavno toj gospodi morali kazati i dokazati kako je taj slabi hrvatski narod u Bosni i Hercegovini pobijedio mnogo veće protivnike u ratu, a izgubio diletantskim političkim zastupanjem hrvatskih dužnosnika. Temelj s kojeg su morali poći u svim pregovorima s druga dva naroda je bezuvjetno očuvanje hrvatskog jezika, hrvatskih institucija kulture, sveučilišta i medija, koji bi bili u službi svih tih institucija zbog očuvanja bogate povijesne i kulturne baštine jednog od najstarijih naroda u Bosni i Hercegovini. Dakle, mediji samo u cjelini nikako zasebno ne mogu djelovati, ali ni opstati zbog potreba i promidžbe bilo koje političke stranke ili pojedinca. Svijest o postojanju i opstojnosti jednog naroda nemoguće je razviti bez medija tog naroda. Primjerom je to Republika Srpska. Veliku nepravdu, svejedno je li to učinjeno neznanjem ili nesposobnošću, hrvatski predstavnici su učinili prema hrvatskim javnim medijima, jer su zaposlenici tih medijskih kuća, za razliku od političara, u službi svog naroda, kako u ratu, tako i u miru, dali osobni život. Zašto su kažnjeni? Stoga odluka vlade Hercegovačko-neretvanske županije o puštanju određenog dijela sredstava javnim hrvatskim medijima bacanje je prašine u oči. Stoga ponavljamo, nije prioritet samo novac kojeg ističu djelatnici ovih medija. Žele statusno rješenje svih institucija kulture, školskih institucija, sveučilišta i svega drugog što jamči opstojnost hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini. Ideja slobode govora, jezika i življenja mora biti iznad osobnog života ili nema smisla. To uostalom dugujemo onima koji su položili život da bi hrvatski narod imao punu slobodu i bio ravnopravan s ostalim konstitutivnim narodima Bosne i Hercegovine.
Greške pohotnih, korumpiranih političara, rukovoditelja koji su na čelu institucija, a bez odgovarajućeg znanja, ne može više plaćati običan svijet. Mir je, uz ostalo, treba poručiti i međunarodnoj zajednici moguć u Bosni i Hercegovini, kao i stvaranje države kroz osjećaj ponosa naspram svog naroda i ove države i kroz kritičku misao naspram svakog pojedinca, bez obzira na kojem položaju se nalazio. Bolna iskustva svih ovih godina poslije rata govore kako su Hrvati prepušteni sami sebi. A zašto? Narod točno osjeća nepravde prema razvojačenim braniteljima, prema obiteljima poginulih, invalidima, umirovljenicima, prema prosvjetnim djelatnicima. Bit naših nastojanja, nastojanja hrvatskih medija je sve to utkati u temelje budućih razgovora i pregovora o ustavnim promjenama u Bosni i Hercegovini, jer najveća nepravda hrvatskom narodu napravljena je u Dejtonu, koji je odavno prekršen u Bosni i Hercegovini. To Hrvati osjećaju na svojim leđima. Sve ono što je donio rat, mržnju i osvetu, što donosi mir, stranačko neslaganje, prepucavanje, nesloga, osobno bogaćenje, narod mora sankcionirati i o tome svemu saznati putem svojih medija. Nije li to jedan od razloga što žele hrvatske novinare ušutkati i obezglaviti? Ne dopustimo sluganstvo. Država ne može opstati ako u njoj samo dobro živi politička elita i tajkuni. Naš put jest tegoban i dug, ali istrajavat ćemo. Istrajavanje se ne postiže šutnjom i trpnjom. Stoga su svi javni i politički djelatnici, ukoliko znaju što je novinarstvo, osim dragoga Boga, podložni kritici, dobronamjernoj. Nastave li ukidati duhovnost radeći protiv škola, prosvjetnih djelatnika, sveučilišta, ukoliko ne budu rješavali status kulturnih institucija i ukoliko budu ubijali slobodi govora u medijima, sukobit će se s narodom. U postizanju tog cilja bit ćemo sa svim pozitivnim strukturama, sa svim ljudima i partnerima koji žele opstojnost Bosne i Hercegovine. Ako odustanemo u našoj pravednoj borbi za ravnopravnost hrvatskog naroda sa svim drugim narodima u Bosni i Hercegovini, o vremenu današnjega sa stidom će govoriti naša djeca koja su naša budućnost. A to ne smijemo dopustiti i ništa manje. U našu redakciju i dalje stižu pisma potpore. Poštovani slušatelji, želimo se zahvaliti svima vama koji ste svojim iskrenim riječima iskazali potporu u očuvanju javnih medija na hrvatskom jeziku.